Dok u svojoj zemlji operiraju 3 životinje dnevno, veterinari iz Nizozemske u Orašju obave 15, a u Odžaku 20 kastracija i sterilizacija životinja. Uz sterilizaciju pasa i mačaka iz azila, veterinari vrše kiruške zahvate na životinjama koje donosi lokalno stanovništvo. Dok u Nizozemskoj operiraju 3 životinje dnevno, veterinari iz Nizozemske u Orašju obave 15, a u Odžaku 20 kastracija i sterilizacija životinja. Uz sterilizaciju pasa i mačaka iz azila, veterinari vrše kiruške zahvate nad životinjama koje donosi lokalno stanovništvo. Ali u današnje vrijeme to rizik je vrlo, vrlo mali. Because you operate on healthy animals. Jer jednostavno radite operacije na zdravim životinjama. Imate jednostavno mogućnosti korištenja sigurnih metoda. Sve to testirano. A naravno, kad se rade operacije, znači morate biti jako pažljivi ako radite oko krvnih sudova. Ja sam malo iznenađena u pozitivnom smislu da je odziv bolji nego što sam ja očekivala, što mi je veoma drago. Ja mislim da će zaista svake godine to biti sve bolje i bolje, jer ipak znači da se nešto mijenja u svijesti ovih naših ljudi. 17 volontera, uključujući i stručno veterinarsko osoblje, došlo je iz Nizozemske kako bi pomogli psima u azilu. Ovaj put se radi nešto na ovako na dogradnji, prave se novi boksovi, premješta se. Svaki put kad dođemo, naravno, donese se nešto hrane, lijekova najviše. Rade se projekti sterilizacije, kastracije. Pravimo tako nešto slično kao ovako, letke. 113 pasa smješteno je trenutno u azilu. Da nije bilo pomoći ovih volontera iz Nizozemske, azil u Orašju, ističe predsjednica Haračić, vjerojatno ne bi opstao.